Poštovani posjetitelji i dragi gosti, dobro večer ili dobar dan. Dobro došli u Muzej Đakovštine. Iznimna mi je čast pozdraviti naše goste iz Muzeja Slavonija, koji su nam zapravo ugostili ovu izložbu, izložbu pod nazivom 100 godina hrvatskoga lista. Evo za početak dala bih riječ gospodinu Denisu Detlingu, inače ravnatelju Muzeja Slavonije. Ravnateljice, ja vam se zahvaljujem. Dragi gosti, dragi prijatelji, ja bih vas sve srdačno pozdravio svoje osobno ime ispred Muzeja Slavonije, koji evo gostuje ovdje u muzeju u Đakovu. Nije prvi puta, ali svaki puta smo sretni i zadovoljni kad dođemo ovdje u Đakovo. Ja bih evo iskoristio priliku, s obzirom da na prvom otvorenju same izložbe nisam imao prilike biti iz nekih objektivnih razloga, pa bi ovom prilikom se zahvalio i kolegici iz Muzeja Slavonije, knjižničarskoj savjetnici Marini Vinaj, autorici ove izložbe, na doista prekrasnoj izložbi, zahvalio se i čestitao na ovoj izložbi. Kako u Osijeku, tako i ovdje u Đakovu. Marina, čestitke i zahvala na ovako predivnoj izložbi, ali jednako tako bi se zahvalio i čestitao i Muzeju Đakovštine, odnosno ravnateljici gospođi Marini Božić, što je prepoznala ovu izložbu, što nas je pozvala da gostujemo ovdje u predivnom Đakovu s ovom izložbom. Hvala i vama i nadam se da će i vaši posjetitelji uživati jednako tako u ovoj izložbi kao što su posjetitelji u Muzeju Slavonije. Hvala vam. Zahvaljujem gospodinu Denisu Detlingu, a sada bih dala riječ, kao što je već gospodin Detling rekao, autorici zapravo ove izložbe, gospođi Marini Vinaj, koja je ujedno i voditeljica odjela knjižnice u Muzeja Slavonija. Marina, izvolite. Hvala. Poštovani dragi prijatelji muzeja, uvijek je lijepo, rekoh, doći u Đakovo zbog dragih ljudi, ponajviše iz muzeja, ali dozvolite i iz knjižnice s kojima surađujemo već uistinu dugi, dugi niz godina. Lijepo je doći iz posve osobnih, obiteljskih razloga nekih od nas, ali i zbog sjećanja nekih od nas, slika nekadašnjeg Đakova, dozvolite đakovačkih vezova, čarobnog kamena u najljepšem parku i nezaboravnih ljeta u Svačićevoj ulici mojih djeda i bake. I upravo ta sjećanja, dragi prijatelji, ta negdašnjost zapisana u našim sjećanjima, ali i našim srcima, ali i na novinskim stranicama, bila je pokretač ove izložbe, ove priče o prošlosti Osijeka, ali i prošlosti Slavonije, Vinkovaca, Broda, Đakova. Prošlost grada zrcali se u novinskim zapisima, a prošlost grada satkana je, ne zaboravimo, od priča svakoga od nas, kako nekada, tako i danas. Muzej Slavonije u suradnji s Glasom Slavonije obilježava veliku obljetnicu osječkih novina izložbom 100 godina hrvatskog lista uz podnaslov Od lista do glasa. A povijest osječkih novina bilježi prvi naslov još davne 1848. godine. Der Volksredner für Vaterland und Gesetz izašao je upravo te godine. Do kraja 19. stoljeća izlazili su uglavnom novinski naslovi na njemačkom jeziku, od kojih svakako treba izdvojiti dva najdugovječnija, Die Drau i Slavonische Presse. Osnutkom pak prve hrvatske dioničke tiskare 1902. godine u Osijeku se čita Narodna obrana, koja 1914. mijenja naziv u Hrvatska obrana. Zbirka novina Muzeja Slavonije u svome fondu čuva više desetaka naslova osječkih dnevnih i tjednih listova do kraja Drugog svjetskog rata, svjedočeći kontinuitetu osječkog novinstva od polovice 19. stoljeća do danas. I svaki od pohranjenih naslova progovara o određenom vremenu, svjetonazoru, promjenjivom političkom opredjeljenju, ali najvećim dijelom o gradu, Osijeku i Slavoniji, njegovim bremenitim i sretnim danima i stanovnicima. Zasigurno niti jedan list nije tako valjano oslikao svakodnevicu osječkog, ali i slavonskog međuraća kao Hrvatski list, zaživjevši kao glasilo političke organizacije Hrvatska zajednica.
Od početka izlaženja, točnije od prvog broja, početkom 20. do listopada iste godine, izlazi dva puta tjedno, neredovito, i tiska se u Hrvatskom štamparskom zavodu. Od listopada počinje izlaziti svakodnevno, nedjeljom i blagdanima ne, te se tiska u novo osnovanoj građanskoj tiskari. Izdavač lista je Društvo za izdavanje Hrvatskog lista s pročelnikom doktorom Franjom Papratovićem i članovima poslovnog odbora doktorom Vjekoslavom Henglom, doktorom Antom Pinterovićem i doktorom Milanom Čačinovićem. Osjećani, ali i Slavonci, dobili su glasilo suvremene koncepcije, kvalitetnih tekstova te izrazito nacionalnog izričaja koje je posebno istaknut u prvim godinama izlaženja. Vremenom sve se više okreće čitateljima, njihovim navikama, željama, očekivanjima, postaje glasilo grada, njegova društvenog, gospodarskog, kulturnog i sportskog života. Sve što se Osijeku događa tih 2,5 desetljeća bilježi Hrvatski list. Čita se u gradskim kavanama, komentira, polemizira. Redoviti prilozi iz slavonskih gradova, javljanje dopisnika iz Vinkovaca, Broda, Đakova, širi čitatelje i pretplatnike do nekoliko desetaka tisuća. 30. godina uvodi nove rubrike, modne savjete, dječje priloge, izdaje posebno ilustrirane priloge prigodom božićnih, uskršnjih blagdana, donosi priče poznatih iz europskih metropola, najavljuje kazališne i filmske predstave, objavljuje popularne romane u biblioteci Hrvatskog lista, prati grad, a grad prati svoj list jer što ne piše u novinama dakako nije se ni dogodilo. U nemilim ratnim vremenima djeluje po diktatu tadašnje države, noseći stigmu desetljećima nakon posljednjeg broja tiskanog 14. travnja 1945. godine. 1. svibnja iste godine u istoj se tiskari počinje tiskati Glas Slavonije. I grad nastavlja bilježiti svoju svakodnevicu društvenim i političkim mijenama unatoč. I baš poput lista i glas nastavlja pratiti društvena, gospodarska, kulturna, sportska događanja, prateći želje, potrebe i navike svojih sugrađana, godinama i desetljećima postao je i ostao najčitaniji dnevni list Osijeka i Slavonije. Sve tu, uz političku korektnost, naslovnica, stranice u nastavku donose svakodnevicu grada i regije. I ponovo zaranjamo ulice, sada drugačijih naziva, izmijenjena centra i dalje slabo asfaltiranih i osvjetljenih prigradskih cesta s novim parolama na zidovima, ali s jednakom potrebom za informacijom, za vješću, za istinom. A danas dolaze neka druga i drugačija vremena. Portali zamjenjuju olovni slog, informacija mora što prije stići do svoga čitatelja, mobilne aplikacije pružaju neslučene mogućnosti, nostalgiji i sjećanjima usprkos. U riznicama muzeja, u prividu sve vremenosti, ostaje sačuvana naša prošlost. Valja ju ponekad ponovo iščitati. Uvezi u novinom muzeju stoga čekaju svoje čitatelje na putu u prošlost, a izložbom će dio prošlosti zaživjeti na ponovno otisnutim stranicama. Stoga, listatelji novine, široko ih rasprostirući uz prvu jutarnju kavu ili pak zadubljeni uz ekran pametnog telefona, valja zaključiti. Život grada, život regije, zrcali se u novinama, kako nekada, tako i danas. Pozivam vas da u narednim danima pronađete svoju priču u priči svoga grada. Hvala od srca na pozivu ravnateljici, kolegici Marini, kolegi Bori Bjeliću na inicijalnom pozivu i dogovoru, dragoj kolegici Andreji Heđi na organizaciji izložbe, mojoj dragoj kolegici Ivani Knežević-Križić, Milanu Duvnjaku, Siniši Galoviću na postavi izložbe. Hvala i vama na kraju, svima dragi prijatelji, što ste dio svoga vremena odvojili večeras za našu muzejsku priču. Hvala vam. Hvala gospođi Marini Vinaj na ovim ugodnim riječima, a sada bih riječ dala Andreji Heđi, našoj knjižničarki, koja je u 100 godina Hrvatskoga lista, odnosno povodom ove izložbe, istraživala zapravo sadržaj koji se odnosi na Đakovo i Đakovštinu. Ja, izvolim.
Evo, pozdravljam vas sve i već kad se zahvaljujem, onda se i ja usput zahvaljujem autorici ove izložbe Marini Vinaj i ravnatelju Muzeja Slavonije Denisu Detlingu na posudbi ove izložbe. Drago nam je što ova izložba došla upravo u Đakovo, te sam proučavajući znači Hrvatski list koji je obuhvaćao i Đakovo i okolicu, naišla na brojne zanimljive članke, ne samo o Đakovu, nego i o mjestima u okolici Đakova, te se tu mogu naći članci o Levanjskoj Varoši, Gorjanima, Gašincima, Vuki, i onda vidimo na taj način da su dopisnici Hrvatskog lista stvarno obuhvaćali veliki zemljopisni krug i bili su ažurni i sve to zajedno uspijevali objaviti, tako da svaka im čast za to vrijeme kad stvarno informacije nisu putovale tako brzo kao danas. Može im se samo reći da su bili zaista, zaista na nivou zadatka. Što se tiče Hrvatskog lista, nisu bile jedine novine koje su u to vrijeme pisale o Đakovu i bilo je čak novina koje su tiskane u Đakovu, ali su sve bile puno kraćeg vijeka i često sadržajno puno siromašnije. Ovo možemo reći da su bile najsveobuhvatnije novine koje ne samo da su donosile vijesti iz Osijeka nego i okolice pa čak i iz svijeta i do zadnjeg dana izlaženja su ostale jedan pravi obiteljski list. Evo, toliko od mene, još bi riječ predala ravnateljici Marini. Hvala Andreji, hvala svim govornicima večeras. Hvala i vama svima koji ste evo došli uveličati ovu našu prigodu. I za kraj želim evo proglasiti ovu izložbu otvorenom. Uživajte!